Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj saznaćete u narednim minutama. Dana 26. svibnja u Mađarskoj su završeni ovogodišnji pismeni maturalni ispiti. U skladu sa zakonskom uredbom između 3. i 10. lipnja održani su usmeni maturalni ispiti višega stupnja, a od 14. do 25. lipnja srednjega stupnja. Zanimalo me je kakva su bila pitanja na pismenom ispitu srednjeg i višeg stupnja iz hrvatskog jezika i književnosti pisanog 10. svibnja 2021. godine. Na ova dva stupnja, ovisno o odluci maturanata, piše se test u trajanju od 240 minuta koji donosi ukupno 100 bodova, više u redovitom komentaru vaše urednice. Poznata je činjenica da se retorika umijeće govorništva razvilo u Staroj Grčkoj za vrijeme vladavine Perikla. Prvi koji su se posvetili proučavanju govora bili su antički retoričari, govornici i učitelji govorništva. Po Aristotelu, koji je vjerojatno ostvario najveći i najutjecajniji prinos u tom području, temeljni elementi retorike su tko govori, koji se argument iznosi, kome se obraća. Govornici ili političari obraćaju veliku pozornost na ono što i o čemu govore. Političari dolaze i odlaze, ali bitne značajke se nisu promijenile, a to su želja za moći i vlašću. Stoga oni nerijetko govore ono što slušatelji žele čuti i tako jezik postaje prostorom manipulacije. Piše između ostaloga u komentaru tjedna naslova Lovor za govor Kristina Goher. Članovi Odbora za narodnosti izglasali su kako će predati kao samostalnu inicijativu prijedlog promjene Zakona o narodnostima, što je i prihvatio Mađarski parlament na sjednici 15. lipnja. S tim u vezi u proteklom razdoblju održano je više usaglašavanja s nadležnim parlamentarnim odborima i partnerima, tako i s predsjednicima državnih narodnosnih samouprava i civilnom udrugom Savezom državnih narodnosnih samouprava, čiji su članovi predsjednici državnih narodnosnih samouprava. Prisička zbirka sakralne umjetnosti Hrvatov u Mađarskoj pozvala je na sadržajno i zanimljivo odpodne na izložbu Pekačev i pečenje oštrijov na starinski način, te na znanstveno predavanje uz glazbenu pratnju. Okupio se lijepi broj posjetitelja. U suorganizaciji Kulturnog centra Bačkih Hrvata u Baji i Hrvatskog omladinskog kluba koji djeluju u okviru Kulturnog centra, u Dušnoku je nedavno priređen Hrvatski omladinski dan. U Kukinskom društvenom domu otvorena je izložba pod nazivom Naše bebke. Znate li što su bebke? Ja sam to sada naučila. Ukrasne su to lutke obučene u narodnu nošnju, a bošnjački Hrvati ih nazivaju bebke. Veličina lutke je do 50 cm, a narodno ruvo na njima sašile su vrijedne ruke naših Hrvatica. Pišemo o opraštanju Hošigovih osmaša, uspjesima tukujskih učenika na Krležijadi, planovima Hrvatske samouprave Izvara, tjelovskim procesijama u Serdahelu i Santovu. Uz narečeno tu je niz zanimljivih prinosa. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet Radija Croatica. Slijedite i našu video platformu TV Croatica. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj i Hrvatskog glasnika. Thank you.